Ja ovdje imam Čibu i dobrodošli u novu epizodu Cinemanije. Vlog u kojem obični ljubitelji filma daju kritike aktualnim i neaktualnim filmoma. Danas je na meti animirani film Despicable Me, odnosno Grozni ja. Likovima iz filma glasove su dali Steve Carell u ulozi Grua, Jason Segel kao Vector, Russell Brand kao Dr. Nefario, te Julie Andrews koja je glas Gruove mame. Curica iz sirotišta glumi Miranda Cosgrove kao Margot, Dana Gayer kao Edith, a glas male Agnes posudila je Elsie Fisher. U bezbrižnom komšiluku predgrađa, okružena bijelom ogradom sa posađenim grmovima ruža, sjedi kuća sa mrtvim travnjakom. Bez da za to znaju susjedi, ispod kuće nalazi se tajno skrovište ispoljeno vojskom pomagača, gdje otkrivamo Grua, zlikovca koji planira najveću pljačku u istoriji planete. On planira ukrasti mjesec. Gru je osobenjak, kriminalac i na prvi pogled jako antipatična osoba. Međutim, postepeno saznajemo da je to samo fasada. Također otkrivamo razloge za njegova nedjela. Treba reći i riječ dvije o simbiozi glavnih likova. Malim curicama iz sirotišta je potreban Gru jer on predstavlja ono za čime one čeznu. Familija, dom, pažnja i ljubav. S druge strane, curice su potrebne njemu da bi ostvario svoj cilj, to jest ukrasti mjesec. Dinamika je jako interesantna i išarana humorom, tako da je film neodoljiv i starim i mladim. Ja ovom filmu dajem 78%. Iako je radnja animiranog filma originalan, on je tu i tamo prošaran klišejima poput djece bez roditelja koju čak i sirotište izrabljuje. Naš glavni junak zlikovac Gru kao da je nacrtan naliv perom poznatog engleskog pisca Charlesa Dickensa. Gru kao osoba neodoljivo podsjeća na Ebenezera Scroogea, glavnog junaka Dickensovog romana Božićna pjesma. Čovjek se jako lako identifikuje i suosjeća sa raznim ulogama iz filma. Humor je na nivou kako se i očekuje od kalibra glumaca koji su pozajmili svoje glasove kako bi oživjeli likove iz crtanog filma. Kompjuterska animacija je dobra, međutim tu ima prostora za poboljšanje. Sve u svemu, jako dobar i poučan crtani film i moja ocjena je 82%. Sa posađenim grmovima ruža sjedi kuća sa mrtvim travnjakom. Sjedi kuća sa mrtvim travnjakom. Bez da to... Ni kuća. A ja sam iz travnika, what the fuck. Ali nije ispravno. Malim curicama iz sirotišta je potreban Gru. Malim curicama iz sirotišta je potreban Gru. Malim curicama iz sirotišta... Malim curicama iz sirotišta... Ne može! S druge strane, curice su potrebne njemu da bi ostvario svoj... Kao da je nacrtan naliv perom engleskog, a naš glavni junak zlikovac Gru kao da je nacrtan naliv perom engleskog pisca Charlesa Dickensa. A naš glavni junak zlikovac Gru kao da je nacrtan naliv perom... A naš glavni junak zlikovac Gru kao da je nacrtan naliv perom poznatog engleskog pisca Charlesa Dickensa. Bravo. Eat that, Dickens! Na ovome linku možete pogledati pilot epizodu Cinemanije. Na ovome linku možete pogledati drugu epizodu Cinemanije. Pozdrav svima i do sljedeće epizode. Ćao!